Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite središnje vijesti iz Z1 televizije. Kreditna agencija Standard & Poor's povećala je kreditni rejting Zagreba s BB- na BB zbog gospodarske otpornosti i proračunskih rezultata uz stabilne izglede. Agencija je navela da su izgledi stabilni jer očekuju nastavak poboljšanja proračunskih rezultata potaknutih visokim gospodarskim rastom i to unatoč rastu cijena energenata. Šest dana preostalo je do uvođenja novog modela odvoza otpada, a gradonačelnik Tomašević jučer je objavio i jasna pravila za stanovnike centra metropole. Oni će tako miješani komunalni otpad u novim vrećicama odlagati na javne površine i to isključivo između 20 i 22 sata, osim nedjeljom. Ako tada nisu doma, gradonačelnik je poručio da mogu zamoliti susjeda da im iznese smeće ili neka pričekaju idući dan. Bude li nepoštivanja, predviđene su oštre kazne. To je prijelazno rješenje, s obzirom da će se iz centra maknuti spremnici za miješani komunalni otpad, a ova odluka vrijedit će dok se ne postave podzemni spremnici. Što o tome, ali i općenito ovom modelu misle naši sugrađani, slijedi u Glasu Zagrepčana. Sad će ukloniti sve spremnike i sad će se odlagati u zagrebačkim vrećicama na javnim površinama. A to je sačuvaj Bože što rade. Momentalno što rade, to je nevjerovatno. Mislim, to je nekad nevjerojatna glupost i te vrećice i plus da ne mogu to, da ne mogu riješiti, rećemo, nešto što je baš jednostavno rješivo. Nego izgleda njima su pitanja, možda neka druga. Ja sam tu u centru, to je za centar i bolje jer imamo ispred grada hrpu kanti koje su zapravo narušavaju kompletan i izgled ispred grada, ni estetski, ni higijenski nije baš najbolje rješenje. A ovo da će dva sata biti dozvoljeno da se stave vrećice, ajde, ako je samo dva sata, ajde, dobro, to još nekako. Mada ni to nije skroz prihvatljivo rješenje. Nije u redu da nam maknu kante, još računaju po 40 kuna vrećice u koju ćemo stavljati otpad, neke plave, pa pitajte Boga kakve sve ne. Prvo se treba napraviti, vadam di će se to sve skloniti. A ne, mi moramo odvajati u vrećicama, ne znam. Jeste nabavili već te plave vrećice? Nisam još, ali bude. Mora se. A možda nemaš za dvije vreće, imaš možda samo za jednu vrećicu. A da doma držiš pak nije dobro, nije u redu. Puno šuma ti bu smeća sada, sramota ke dijela, nije u redu. Bolje bi mu bile da grad uredi, da počisti ove zgrada, da otvori dućana, a da smeće ustavi kakve ljudi se sve držaju reda. Jedno da mete u kontejnere, to je dobro, ne izvan ovak. Kako vam se čini to da će se odlagati smeće između 20 i 22 sata? Tomašević je rekao, ako ne možete vi da zamolite susjeda. Zašto on ne dođe pa onda? Ja mislim, ja bi njemu preporučio da on dođe pa da on to čini. Mislim, to je zbilja, ne znam kako to mislim, ne bi ni dite od dvije godine sa takvim razlogom izašlo. I u to vrijeme odlaga, Bože drago. To je samo privremeni način rješenja. Ne samo to, nego gledao sam njegove izjave u vezi da će pregledavati u slučaju da neko ne radi ispravno, pa će naći, pa kažnjavati. A što ako mu dođe, ako neka osoba namjerno odnese u tuđu koju ne voli, što onda? Koga će onda tužiti? Će tuži onu osobu u čijom kanti bilo ili koja osoba možda namjerno? To su neke glupe stvari. A mislim, malo se tu zaletio gradonačelnik. Malo se zaletio i ne samo to, nego ja mislim, on je ušao da bude gradonačelnik, ni znao da to je malo veći opseg posla i razmišljanja. Pitanje otpada u gradu Zagrebu je puno dublje, puno složenije nego što su sad ove vrećice i ovaj način prikupljanja. To je puno složenija priča. Ne znamo kakav će rejting imati Tomislav Tomašević nakon ovakvih odluka, no znamo da je na nacionalnoj razini HDZ doživio značajan pad popularnosti, dok Domovinski pokret predvodi listu stranaka kojima rejting raste. Pokazalo to ispitivanje javnog mnijenja Croelecto koje je provela agencija 2x1 komunikacije od 12. do 23. rujna. Rezultate komentiramo s političkim analitičarom Robertom Bosakom. Dobar dan, dobrodošli u ZIP. Dobro večer.
Evo, dakle, vidimo da HDZ-u opada popularnost ispod 24%, točnije 23,94. Škodi li to njima ove silne afere, ova oko INE zapravo zadnja u nizu? Pa naravno da škode. Znači, to se u nekim analitičkim krugovima očekivalo da se dogoditi nakon travanjskih privođenja koje su bila članova vlade, ali mislim da je INA pokazala su slabost, šupljost, znači od pravosudnih do političkih krivih odluka koje su bile donešene i da su to birači počeli kažnjavati. Kad sagledamo rezultat koji je HDZ dobio, znači ono što se može primijetiti da je u stvari narastao samo broj od neodlučnih birača. Ti neodlučni birači su znači donijeli svoju procjenu da će pomno paziti na koga će i za koga će glasati na sljedećim izborima. I to je rezultat, znači da je HDZ izgubio prvi puta od mjerenja koliko se radi kroz elektro, mislim da je 3 godine, da je neka stranka izgubila 2% od jednog mjerenja do drugog mjerenja. Spomenuli ste ova uhićenja na proljeću. Zanimljivo je da je HDZ tada imao veći rejting nego sada. Pa je, pa to je, kažem, jednostavno čisti pokazatelj da ljudi su postali pomalo već i pasivni. U stvari, postalo im je sasvim svejedno. Ali opet, kada zagrabite u jedan bazen onih koji ih anketirate i kada naiđete na ovakav rezultat, mislim da se HDZ treba jako zabrinuti. Par je zabilježio i SDP. Oni su sada na 15,01% podrške. U njihovoj zagrebačkom Moranku dosta tih previranja. Evo, išli su službeno izbacili Viktora Gotovca. Ta koalicija s Možemo onako na klimavim nogama. Pa je, i oni imaju svoje probleme, znači, koji su nastali nakon odlaska bivšeg predsjednika Bernardića, koji je opet prešao i osnovu svoju stranku Socijaldemokrate. I te afere, znači, iznutra koje njih izjedaju, su rezultat, kažem, toga da je SDP u stvari zaustavio svoj pad, ako gledamo isto tako u odnosu na prošle ili pretprošle ankete koje su bile. Ali, kažem, te unutrastranačke previranja, jer grad Zagreb u principu šalje uvijek najbolje signale prema ostalim izbornim jedinicama i šta se događa pogotovo u stranci koja je kao druga stranka po jačini u državi uvijek bila, SDP. I mislim da su oni zaustavili sad ovaj svoj pad i da je to neki minimum koji oni mogu ostvariti i čak, mislim, na sljedećoj anketi koja će biti, koja će vjerojatno to i potvrditi. Imamo zatim platformu Možemo i Most. Oni su izjednačeni sa 9,74%. Da, i tu je vidljivo isto da i oni imaju svoje loše, što bi se reklo, trenutke. Znači, ljeto je donijelo neke, ajde recimo sada, afere, ali na onom na čemu je Most u stvari najviše bio kapitalizirao iz svojih u jednom trenutku je 18% koliko je imao prije 2 godine. Tako da oni su, kažem, svoj plafon dotakli i sada je teško to sve staviti u jednu normalnu kolotečenu da stranka povećava rezultat, a u osnovi nema i na čemu povećavati rezultat. A što se tiče Možemo, procjena je, znači, svih praktično analitičara s kim smo razgovarali da će Možemo sigurno početi padati, jer sve nepopularne mjere koje budu donosili u gradu Zagrebu, to će se reflektirati je tako isto na rezultat, a nemojte zaboraviti da Možemo nije globalno nacionalna stranka. Možemo je u stvari najviše zagrebačka stranka, ali 4 izborne jedinice koje postoje u Hrvatskoj, znači 1., 2., 6. i 7. su naslonjene na grad Zagreb i oni su tu kapitalizirali na problemima, aferama pokojnog gradonačelnika Bandića. Došli su do vlasti, ali koliko vidimo, kažem, birači baš to ne prepoznaju i oni to ne kapitaliziraju. S obzirom na sve probleme koje HDZ ima, HDZ je inače druga stranka, znači da Možemo u gradu Zagrebu, nego se bave sami sa sobom, bave se sa proizvode svoje afere, koje su, isto tako kažem, rezultat ovog rezultata koje su stvarili sada na ovom istraživanju. Imamo Domovinski pokret koji bilježi zapravo rast popularnosti 7,22%. Pa Domovinski pokret je jedina stranka uz malu stranku, Hrvatsku stranku umirovljenika koja je doživjela uzlet sada znači u zadnjih mjesec dana. Oni su se na određen način pregrupirali, znači imali su svoju političku katarzu prije godinu i pol, 2 dana kad su izgubili određen broj svojih saborskih zastupnika, ali uspjeli su preživjeti i to su dobro odradili, ali moramo isto to sagledati iz jednog kuta da u principu na hrvatskoj političkoj sceni osim
Domovinskog pokreta ne postoji ni jedna desna profilirana stranka. Čak ni u nekoj brojci od 2-3%. Znači, ljudi sad, moramo isto to napomenuti, znači od ovih 17% neodlučnih birača u Hrvatskoj, HDZ je nenamjerno u principu prepustio sigurno u zadnjih 6 mjeseci 2-3% Domovinskom pokretu i na tome se reflektira, znači da Domovinski pokret jednostavno preuzima, usisava nezadovoljne birače HDZ-a i oni su jedini iskoristili, znači, aferu sa INA-om, aferu sa privođenjem državnih dužnosnika iz HDZ-ovih redova i to je rezultat toga da oni polagano rastu. Mogu li se oni boriti za treću političku snagu u zemlji s Mostom i platformom Možemo? Pa ja mislim da može. Jednostavno, zato kažem, prostor im je otvoren. Sve sad ovisi o njima. Kakve će staviti ljude u određenim izbornim jedinicama, kako će se voditi ta njihova unutarnja politika. I kažem, njima je zbiljan prostor otvoren da mogu u cilju trčati sa najboljim pomakom prema naprijed, to jest da mogu iskoristiti ovo trenutačno stanje koje je sada na hrvatskoj političkoj sceni, da se mogu isprofilirati kao treća politička stranka. Imamo još niz stranaka koje da su sada izbori ne bi prešle izborni prag. Socijaldemokrati, HSU, njima pomalo raste popularnost, imaju 3,09%, ali evo ove ostale stranke ne bi imale šanse da su sada izbori. Pa dobro, socijaldemokrati su, znači, po klubu zastupnika mislim da su druga ili treća saborska. U Saboru imaju, znači, 18 mandata i bilo bi izbiljam suluda da ne pokazuju trend da budu na 2 ili 3%. Oni imaju mogućnosti da narastu, kažem, ali pogotovo sada kada su ove unutarstranačka previranja u SDP-u i da koriste njihove slabosti, ali, kažem, oni još slabo su profilirani u principu na području cijele Republike Hrvatske, gdje mislim da su osnovali samo dva ili tri grada svoje baze. Kada budu napravili svoje baze, vjerojatno će to biti onda tek pravo mjerilo da se vidi da li će preći prag. Ja mislim po onome što u njihovom kapacitetu da bih to mogli napraviti, ali kažem, vrijeme će svoje pokazati. Oni do sada su bili isto promatrači sa strane. Po mojoj procjeni nisu dovoljno napali SDP, to jest nisu bili dovoljno agresivni. Iako je bilo ljeto, godišnji odmor, ali, znači, u politici tog nema, ne postoji. Morali su to bolje iskoristiti, mislim da bi imali puno bolji rezultat. Gospodine Bosak, hvala puno na ovoj istaknoj analizi. Pratit ćemo svakako i dalje istraživanja. Hvala vam. A mi nastavljamo dalje. Slijede naše ostale vijesti. Protekla 24 sata na području Policijske uprave Karlovačke provedena je preventivno-represivna akcija nadzor vozača pod utjecajem alkohola ili droga. U akciji je kontrolirano 266 vozača. Svaki deseti bio je pijan, a njih 27 isključeno je iz prometa zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Najveća koncentracija alkohola izmjerena je kod 24-godišnjaka iz Karlovca u iznosu od 2,23 promila alkohola u krvi. Evidentirana su dva kaznena djela, 3 prekršaja narušavanja javnog reda i mira u Karlovcu i Slunju, te jedna prometna nesreća s materijalnom štetom. Obavijestili su iz Policijske uprave Karlovačke. Večeras u 19 sati u Vršilnici će se održati besplatni glazbeno-dramski program, dio preventivne kampanje Manje oružja, manje tragedija Ministarstva unutarnjih poslova. Nastupaju promotorica kampanje Ana Rucner, Policijska klapa Sveti Mihovil, Miroslav Čabraja i Ivana Soldo Čabraja, te akademska dramska umjetnica Perica Martinović. Događanje se održavaju u organizaciji Ravnateljstva policije i Policijske uprave Zagrebačke, grada Zaprešića i Vijeća za prevenciju i turističke zajednice grada Zaprešića. Početna konferencija EU projekta Smanjimo smrtnost od kardiovaskularnih bolesti kroz prevenciju i edukaciju na području Zagrebačke županije, Cardio Protect, održat će se u ponedjeljak 26. rujna. U ime Zagrebačke županije konferenciji će nazočiti zamjenik župana Damir Tomljenović. Riječ je o EU projektu Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije, kojem je cilj povećanje znanja i svijesti stanovnika Zagrebačke županije o važnosti prevencije kardiovaskularnih bolesti kroz provedbu stručnih, informativno-promotivnih i edukacijskih, ali konkretnih preventivnih aktivnosti i pregleda, čime će se doprinijeti smanjenju oboljenja kod šire populacije.
Sutra počinje Međunarodni tjedan gluhih osoba, a u Velikoj Gorici tjedan će se obilježiti predavanjem na temu tog invaliditeta. Predavačica Marijana Ibrix u srijedu 28. rujna predstavit će Udrugu za osobe oštećena sluha, centar koja okuplja nagluhe, gluhe i gluhonjeme i gluhoslijepe osobe. Na predavanju će biti riječi o tečaju znakovnog jezika s čijim provođenjem udruga započinje 1. listopada. Predavanje će se održati u 18 sati u prostorijama Središnjeg odjela Gradske knjižnice Velika Gorica. Valentin i Martin Sinković ostali su bez medalje u finalnoj utrci dvojca Napariča na svjetskom prvenstvu u češkim Račicama, što je prvi put još od 2010. godine da se s nekog velikog natjecanja vraćaju bez medalje. Osvojili su 4. mjesto, pobjedu su odnijeli Francuzi, drugi su bili Španjolci, dok je broncu osvojila australska posada. Naša trofejna braća tako ostaju na 19 medalja s velikih natjecanja, čak 14 zlata, 4 srebra i 1 broncom. Od 20 sati i 45 minuta hrvatska nogometna reprezentacija igra posljednji susret grupne faze Lige nacija protiv Austrije. Ključna je to utakmica za izabranike Zlatka Dalića, jer o njezinom ishodu ovisi hoće li se plasirati na Final Four ovoga natjecanja. Iako na gostujućem terenu, Vatrene će imati domaću atmosferu na tribinama, s obzirom da se predviđa da će ih bodriti čak 20.000 navijača u kockicama. Ovo sezonsku Ligu nacija Hrvatska je otvorila teškim porazom upravo od Austrije, koja je u Osijeku slavila 3-0. Sada se grupna faza ovoga natjecanja želi zatvoriti pobjedom protiv istog protivnika. Krenuli smo jako loše sa velikim porazom koji naravno nismo očekivali. I po meni smo krenuli jako dobru utakmicu, ali na kraju stvarno jedan, ne znamo ni sami šta se desilo, tako da loše smo ušli u Ligu nacija, ali smo na kraju pokazali veliki karakter i vratili se i evo nas sa 10 bodova na vrhu skupine. Nakon važne pobjede nad Danskom, izbornik Dalić najavio je kako će za večerašnji dvoboj napraviti neke izmjene u sastavu. Ovdje imamo više ciljeva, više namjera. Dakle, nama je prvi osnovni cilj napraviti dobar rezultat sutra i plasirati se u Final Four. Drugi cilj je ipak da isprobamo još neke igrače koji su nama tu, da damo, ako uspijemo, svima šansu. Jer više nakon ovoga nema nikakvih prijateljskih, osim te Saudijske Arabije koja je na samom početku prvenstva. Dakle, mi moramo sutra u tom skoristiti da više stvari. Napravit ćemo neke promjene i u zadnjem redu i u fazi napada. Konkretno, što se tiče Erlića, on je se vratio u trening, ali vidjet ćemo koliko je pametno njega sutra koristiti, jer nije ga bilo 4 tjedna. Mali problem je sa Jospom Šutalom koji je dobio udarac u gležanj, bio je na snimanju, nema ništa puno, ali i tu ćemo morati dobro odvagati tu situaciju s njim sutra što i kako, ali u svakako, evo da sad ne govorim imenima, bit će par promjena i da osvježimo ekipu i da budemo maksimalno trkački sutra spremni. Pobjede li Vatreni, onda su sigurno izborili plasman na Final Four Lige nacija. A ako remiziraju ili izgube, i dalje mogu na završnicu, ali tada ovisi o rezultatu utakmice Francuske i Danske. Velika šansa je za koju smo se sami izborili. Najvažnije je da mi sami o sebi odlučujemo i ne ovisimo nijekom drugome, ali mi taj posao moramo odraditi. Ne čekat što će napraviti Francuzi, nego mi to moramo sutra dobro zapeti i odraditi posao, pokušati utakmicu dobiti. I ljepše bi bilo da završimo ovaj ciklus u Ligu nacija sa dobrim rezultatom, sa pobjedom prije svjetskog prvenstva, ali i da se desi nešto drugo neće nas puno poremetiti jer mi se moramo spremati za svjetsko prvenstvo. Iako smo korak do polufinala Lige nacija, izbornik upozorava da treba biti skroman. Euforija nikud ne vodi. Euforija vodi samo jednu propast, tragedija još više, tako da toga ne smije biti. Ostati normalno na nogama, jesmo mi pokazali veliku kvalitetu, dobru igru, ali to nas ne smije zavarati. Ništa, moramo biti još bolji, još kvalitetniji, možemo, imamo sigurno puno prostora, imamo širinu, imamo igrače koji to mogu, tako da evo ja ću opet sve napraviti da to smirimo, jer kod nas je taj problem, skačemo iz euforije u tragediju. Ne smije toga biti, mi znamo što je nam cilj, da možemo.
A bit će ovo posebna utakmica za Mateja Kovačića koji je rođen u Austriji. Odrastao sam tu, prvi dani su mi bili u Austriji do svoje 13. godine, tako da meni je ta država puno dala. Moja obitelj i dan danas živi tu, tako da za mene naravno posebna utakmica i drago mi je što se mogu vratiti, ajmo reći, ne baš kući, ali ono, tu di sam odrastao i naravno da će biti puno prijatelja obitelji, tako da lijepo osjećaj za mene. Vjerujemo da će za sve naše igrače biti lijep osjećaj igrati uz mnogobrojnu podršku kockastih navijača s tribina. Na Ernst Happel stadionu trebalo bi biti čak 20.000 Hrvata. Svi zaljubljenici u sportske sličice i kartice došli su na svoje. Četvrti sajam sportskih sličica i kartica okupio je 100 zanesenjaka u sakupljanje sličica sportskih idola. Najsamo su se mogle razgledati kolekcije, razmjenjivati, kupovati ili prodavati sličice, kartice i razne memorabilije. A naravno, najtraženije su sličice s nadolazećeg svjetskog prvenstva u Kataru. Sajam sportskih sličica ponovno je izvukao stare albume na svjetlo dana. Svi kolekcionari i sakupljači mogli su još jednom obogatiti svoje kolekcije novim sličicama, od kojih neke na tržištu postižu astronomske cijene. Traže se ti stariji setovi, ti stariji puni albumi kojih je teško naći i koje cijene već postižu preko 200, 300, 500 eura. Znači, da ne pričamo o one 1970. prvoj u Meksiku, gdje kolekcija se po par tisuća eura, znači, može već prodati, odnosno kupiti. Posebno su tražene sličice iz 60. i 70. godina kojih je na tržištu vrlo malo, tako da se za njih treba izdvojiti i do 700 eura. A svaki kolekcionar, bez obzira na bogatu riznicu i broj sličica, ima naravno i svoju najdražu. Koja je vama osobno najdraža sličica? Pa, imate li je? Od Luke Modrića iz HNL-a 2005-2006. godina. Zbog čega? Pa to je njegova prva sličica. Jako je rijetka, znači baš u Dinamovom dresu, jer ta tekma koja je nekad radila sličice kod nas, u to doba nije niko davao toliko pažnje sličicama i onda je danas to dosta rijetko i traženo. Evo, stvarno ih je jako teško naći. Najnovije sličice s nadolazećeg svjetskog prvenstva u Kataru bude naravno poseban interes okupljenih. Dosta je velika potražnja s obzirom na ove ekstra sličice koje su ubacili. Mislim da je Panini napravio veliki marketinški trik u smislu toga što ta jedna sličica dolazi na nekakvih 120 paketića i onda su ljudi željni to tražiti, skupljaju i jako ih je teško naći skupiti. I sad već postižu neke dobre cijene s obzirom da je sami početak, recimo Zlatni Messi se prodaje oko 1000 kuna. Ne? Sajam sličica pokrenula je udruga sakupljača prigodnog imena Imam, imam, nema. Okupljaju 100 članova i cilj im je kroz ovakve manifestacije otrgnuti od zaborava ovaj pomalo zaboravljen zanat. Skupili smo se kao 10 entuzijasta sa zajedničkim ciljem da okupimo što više ljudi kojima ćemo omogućiti nabavku i razmjenu sličica Panini i drugih kolekcija. Odakle ta ljubav evo prema sličicama? Vjerojatno iz mladih dana? Pa ljubav je iz mladih dana, tako je. Kod većine nas je zapravo ta priča ista, identična. Ja sam skupljao kao mlad, dobio sam klinca. Prenijeli ste mu tu ljubav? Prenio sam na njega tu ljubav, međutim kod njega je ljubav brzo završila. Ja sam se onda tek zainteresirao. Jedan od glavnih izazova u digitalnom svijetu je kako zainteresirati djecu i prenijeti im ljubav prema sakupljanju sličica. Po mišljenju kolekcionara i same sličice trebale bi se modernizirati kako bi postale zanimljivije mladima. Recimo, najveći problem ove godine je nema tih informacija o igračima. Onda recimo nemate, što je najobičajenije bilo, da ima klub za koji igra, recimo vi to nemate, a djeca to prate. Znači, djeca to najviše ih to i zanima, s time da eto, tak, te neke sitnice bi mogli još poboljšati da bi djeci bilo interesantnije, možda nekakav o nekakvom igraču, nekakvo objašnjenje, kad je zabio golova, gdje je postao poznat i tako. Evo. Usprkos izazovnim vremenima u kojim digitalizacija baca u zaborav stare zanate poput sakupljanja sličica, sakupljačka scena u Hrvatskoj ima budućnost, a upravo ovakvi sajmovi daju joj vjetar u leđa.
promjenjivo vrijeme s mogućom kišom pratit će nas i na početku novoga tjedna. Detalji u nastavku. U Zagrebu će biti promjenjivo do pretežno oblačno, povremeno kiša, a u noći i ujutro lokalno i pljuskovi s grmljavinom. Vjetar većinom slab. Najniža jutra temperatura zraka od 11 do 13, a najviša dnevna oko 19 celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske bit će promjenjivo do pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu ili pljuskove s grmljavinom. Lokalno i obilnija oborina, osobito u Dalmaciji, a u noći i ujutro i u zapadnim predjelima. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadni, a na Jadranu umjeren jugozapadni i južni, u Dalmaciji ponegdje i jaki. Najniža jutra temperatura zraka od 10 do 14, a na Jadranu od 15 do 19. Najviša dnevna uglavnom između 15 i 19, a na Jadranu između 20 i 23 Celzijeva stupnja. Na području cijele zemlje i dalje će tijekom dana prevladavati promjenjivo, nestabilno i oblačno vrijeme, te će biometeorološke prilike biti nepovoljne. To će uzrokovati slabiju koncentraciju i pojačan umor, te posljedično slabi radni učinak kod meteoropata, a kod kroničnih bolesnika pojačane zdravstvene tegobe. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Ostanite i dalje uz Zagreb televiziju. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.